Udruženje građana ljubitelji prirode Fazanerija Brčko nastala je nakon što je grupa građana došla na ideju da svojim angažmanom učini Brčko ugodnim mjestom za život i boravak. Fokus svog rada stavljaju na ekološke akcije i zaštitu prirode, a od vlade Brčko distrikta očekuju da im na korištenje dodijeli parcelu u okviru Fazanerije na kojoj bi mogli sprovoditi svoje aktivnosti. Od vlade Brčko distrikta tražimo da nam dodijeli ovu parcelu kao udruženju. Prva godina će morati biti u zakup, da se probamo izboriti s ovim lokalitetom, jer ogromne su količine ovog smeća, deponija, ne znam, ilegalna sječa šumejevi. Ovo je sve bilo ovdje pod šumom. Sad vidite, evo i sami, onaj, da je ostalo samo ovih 10-15 borova. I to hoćemo da zaštitimo, čisto da ne propadne, da se to uništi tek tako, jer je bilo atraktivno lovište, izletište prije rata. A evo već 20-25 godina propada. Nama će biti dodijeljena ova parcela broj 10, ona iznosi 3 duluma. To je znači nekih 0,1% u odnosu na svo ovo. Nakon što vlada Brčko distrikta da na korištenje parcela u okviru Fazanerije u Brčko, članovi udruženja pristupit će akciji čišćenja i pripremnih radova, kao što su... Biće potrebno krčenje ove parcele broj 10, da iskrčimo svojim sredstvima, pošto prvu godinu nećemo imati sredstva od vlade Brčko distrikta, ali sa našim članarinama i sa velikom podrškom naših građana iz dijaspore vjerujem da ćemo moći ostvariti da iskrčimo ovu našu parcelu broj 10, koja evo vidite u kakvom je stanju. Znači, to je smeća, to je, pali se razni otpad, medicinski otpad, dovlači privredni subjekti ovdje. Ovo je jednostavno lokacija koja je zaboravljena ovdje. Predsjednik mjesne zajednice Brod, Mehmed Osmić, evocirao je svoje uspomene na mladost provedenu na prostoru Fazanerije u Brčkom. Mi smo ovdje mladost proveli. Ovo je tako lijepo bilo. Nismo gdje izaći, sam ovdje. Imao si sve. Bio motel bio aktuelan. Udruženje građana ljubitelji prirode Fazanerija Brčko broji oko 40 članova, a svi oni koji se žele pridružiti mogu to učiniti i tako svojim angažmanom doprinijeti zaštiti i očuvanju životne sredine.